Dobrodošli u projekt Art School. Ova dramska vježba zove se razmjena darova. Darova koji su nevidljivi i koje samo zamišljamo. Prilikom davanja i uzimanja izmišljenih predmeta, morate se usredotočiti da iz ničega stvorite nešto čvrsto. To zahtijeva potpuni fokus i pažnju jedan na drugog. Trenira vašu sposobnost da dajete i uzimate, prihvatite ideje jedni od drugih i nadograđujete se nad njima. Učit ćete poklon prikazati mimikom, dosljedno i precizno. Razvijate govor tijela, proširujete svoj raspon izražavanja i stječete veću moć prilikom slanja svoje poruke. U komunikaciji sa svojim tijelom razvijate svoju tjelesnu inteligenciju i učite joj vjerovati. Naša tjelesna inteligencija ima mnogo širi domet i dubinu nego kada samo razmišljamo svojom glavom. Povezujemo se s našom intuicijom i ulazimo u nadahnuti polet ideja, kopamo po bunaru našeg podsvjesnog znanja i izvodimo ga na površinu. Nakon što napravite ovu vježbu, shvatit ćete koliko zapravo znače tjelesni i neverbalni dio naše komunikacije u svakodnevnom životu. Postat ćete bolji u izražavanju sebe na jasniji, precizniji i raznovrsniji način, a samim time postat ćete i bolji slušatelji. Vježba se sastoji od 4 razine koje se izvode uzastopno. Na prvoj razini, polaznici u tišini razmjenjuju imaginarne darove pomoću mimike. Kada primatelj primi poklon, on ga mijenja u nešto drugo i potom ga vraća svom partneru. Druga razina je kao i prva razina, ali sada polaznici pričaju na način da blebeću. Razina 3 slijedi isti postupak kao i prvi i drugi korak, no sada polaznici mogu razgovarati riječima. Nastavnik pritom može zadati različite ciljeve u sklopu vježbe, kao što su usrećite primatelja, ili ne želite baš dati poklon, ali ćete biti prisiljeni na to, ili dajte poklon kako biste povrijedili i ponizili primatelja. Na četvrtoj razini radite u grupama po troje. Ta treća osoba će djelovati kao stvarni poklon. Taj poklon, odnosno treća osoba, mora poslušati svaku narudžbu koju mu daje davatelj i primatelj. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.